U tijeku je ozbiljna devastacija pojma odgovornosti. Zbog izostanka odgovornosti gore starci, umiru nevina djeca, bolesni ostaju bez lijekova, zdravi bez posla, siromašni i stari napušteni bez igdje ikoga i sredstava za život. Stanje je alarmantno, sustavi nam se raspadaju, a kuća gori. Zbog čega? Pitam vas, zbog čega? Jer odgovornost ne stanuje ovdje. Možemo i moramo zamjeriti ministrima da su previše političari, a premalo u struci ili strukama koje pokrivaju. Osobno sam im na predstavljanju vlade rekao da su upravo sjeli za upravljač teških kamiona i da je to njima početak svakodnevnog učenja. Funkcija ministra neće donijeti znanje i iskustvo. Neće. Neće jer ne učiš, jer ne pitaš. Ne pitaš stručnjake u svom resoru kako problem riješiti, već namećeš svoja rješenja. A ti stručnjaci u strahu za vlastitu egzistenciju šute. Znači, formalno odgovorni ne pitaju, formalno odgovorni ne odgovaraju, a oni ovisni o odgovornima stradavaju. Nakon tragedije slušamo izjave koje oslikavaju sav jad ovog našeg amoralnog društva. Nema djelatnika, nema vremena, nije moj posao, nema novca. I onda kažu da ljudski život nema cijenu. Ima, ima. Nažalost, kod nas je obično vrlo mala. Što smo mi kad ostavljamo nevinu djecu bez zaštite? Nevinu djecu, pazite. Društvo nismo. Horda rulja, što smo? Ni čobor nismo, jer bi i životinje zaštitile svoje mlade. Ministru nije lako, ali vidim da mu je stalo. Vidim da ga je potreslo, zdrmalo, čak uzdrmalo. Ministre, očekujem akciju. Ministre, rasturi to! Dokaži da si ministar, nema stranačkih iskaznica, nema trutova, nema parazita, životi nevine dječice su u pitanju. Nitko nema pravo dočekati mirovinu na radnom mjestu čije dužnosti ne izvršava, posebno na radnom mjestu koje odlučuje o ljudskim životima. Već mi je zlo kad čujem reforma, upravni nadzor, stručni nadzor, dokumentacija. Sve je to u stvari prikrivanje i odgađanje rješenja dok se javnost ne ohladi i prebaci pozornost opet na ustaše i partizane do neke sljedeće tragedije. Molim vas sve, ama baš sve, zavolite ovaj narod, budite dio tog naroda, cijenite život, čuvajte budućnost. Većinu vremena govorim i pišem o umirovljenicima i upozoravam kako nemamo poštovanja prema vlastitoj prošlosti. To me jako rastužuje. Kad vidim odnos ovog društva prema djeci, kako ne brine ni za budućnost, e to me doista plaši. Hvala vam lijepo. Hvala.